bila 4 prioriteta za sve hitne službe, za sve gradske službe, nakon ogromnog nevremena koje je popodne pogodilo grad Zagreb. Prvi je bio naravno spašavanje ljudi i imovine, drugi je bio raskrčivanje glavnih prometnica u gradu kako bi hitne službe imali što lakši, što brži prolaz. Ne samo za intervencije koje su nastale nakon jučerašnjeg olujnog nevremena, nego i potencijalne oluje koje je mogla pogoditi Zagreb tijekom noći. Treći prioritet je bio čišćenje sustava oborinske odvodnje kako ne bi dolazilo do urbanih poplava zbog potencijalne oluje druge koje je mogla pogoditi grad Zagreb. Na svu sreću, kao što znate, kiša je padala, ali nije bilo ni blizu snažne oluje kakva je bila jučer popodne. Međutim, nije došlo do nikakvih urbanih poplava i sustav oborinske odvodnje je izdržao tu kišu, iako je bio zakrčen velikim brojem grana i različitog materijala. I ono što je bio četvrti prioritet je bilo uspostavljanje javnog prijevoza danas, kako bi se smanjio broj automobila na prometnicama i kako bi hitne službe koje danas isto tako imaju veliki broj intervencija mogli što brže i što bolje obavljati svoj posao. Ja sam jučer obišao doista cijeli grad, jučer i noćas, od Podsuseda na zapadu do Sesveta na istoku, Podsljemena, Novog Zagreba, kvartove Dubrave, Jaruna, Gajnica, da sad ne nabrajam, i doista je postoje razlika u nekim dijelovima grada, ali doista cijeli grad je pogođen. Šteta je velika i na objektima u privatnom vlasništvu, ali isto tako i na javnim ustanovama, i to će se još ovih dana sve utvrđivati konačna šteta. Ono što bi odmah rekao jest prije svega, i to je jedna od glavnih informacija koju molim da prenesete građanima, jest da su i dalje danas zakrčene telefonske linije brojeva 112 i 193 na koje građani zovu hitne službe. Od jučer, od popodne kad je krenula oluja, do danas je zaprimljeno čak 11.000 poziva. Tako da molim i apeliram na građane da i dalje zovu isključivo ukoliko prijeti opasnost, neposredna opasnost od nekakve nove štete koja može nastati na imovini ili opasnost od ozljede ljudi. Prije svega mislim na slučajeve da visi stablo ili da nešto može pasti sa krova, sa fasade, nekakvi opasni elementi koje je potrebno hitno, kablovi pokidani i tako dalje, znači nešto što doista prijeti, što je opasno, znači da može doći do nekakvih daljnjih ozljeda ljudi, to je prioritet u ovom trenutku i molim građane da prijavljuju na 112 i na 193 isključivo takav slučaj. Ili ukoliko prijeti opasnost od nove štete ukoliko se nešto hitno ne uklonja. Ono što bi dalje rekao, ono što je najveću štetu napravilo u gradu i najveći problem s obzirom na užasno jak vjetar koji je, ja ne pamtim, otkad živim u Zagrebu, od rođenja, a to je da je po našim procjenama prvim palo, znači srušeno, u gradu Zagrebu preko 1000 stabala. Preko 1000 stabala, međutim treba isto tako reći da u gradu Zagrebu Zrinjevac održava na javnim površinama 140.000 stabala. Znači preko 1000 stabala kad padne u gradu, posebice na prometnicama, to stvori velike probleme. Međutim i dalje treba to staviti u kontekst da je 140.000 stabala mimo Medvednice, mimo šuma gradskih koje su isključivo na javnim površinama koje održava Zrinjevac.